Postoje izvjesne grupe lijekova kao što su antipsihotici i antidepresivi, dakle lijekovi koji imaju centralno djelovanje, odnosno na središnji živčani sustav, a znamo da nam je središnji živčani sustav isto tako vrlo važan u cijelom tom procesu hranjenja, količine kalorija koja se unose u organizam, jednako tako utječe i na lučenje jednog hormona koji nam je vrlo važan, a to je inzulin. To su lijekovi koji zbog tih centralnih učinaka mogu rezultirati, odnosno dovesti do povećanja tjelesne mase, odnosno povećanja tog indeksa tjelesne mase. U tu skupinu možemo ubrojiti također i skupinu kortikosteroida, odnosno steroidnih lijekova, koji se zapravo vrlo često u izvjesnim patološkim stanjima primjenjuju i kao takvi mogu imati svoju nuspojavu, a to je pojava pretilosti, odnosno tog suviška tjelesne mase.